američki biolog, jedan sjajan i znanstvenik i čak i popularizator znanosti, umro je prije nekoliko godina. Ja je zapravo rekao jednom intervju su ga pitali, pa dobro, šta je to loše s nama? Mi smo ljudska bića. I onda on to saže u jednoj rečenici koja je nevjerojatna. Ona glasi, imamo prapovijesne osjećaje i srednjovjekovne institucije i božansku tehnologiju. I to je sve. Dakle, mi smo ožičeni u milijunima godina evolucije i manje više ono što nosimo sa sobom prtljagu dugu milijunima godina i ovih sad nekoliko desetaka tisuća godina koliko mi imamo, recimo ovakvo društvo na koje smo navikli, nije ni nekoliko desetak tisuća godina. Nije dovoljno da nas ispravi iz svih onih milijuna godina i one prtljage koje imamo. S druge strane imamo srednjovjekovne institucije, dakle zastarjele institucije, koje se ne mogu nositi s čime? Sa božanskom tehnologijom. Mobitel. Dakle, prije 100 godina, to ne da bi bilo čudo, to bi bila vanzemaljska tehnologija. To jednostavno nitko ne bi mogao pojmiti da čovjek u ruci može imati svo znanje ovog svijeta. A ako se tu još doda atomska bomba i sve druge stvari, onda smo u problemima, zato što jednostavno mi sami nismo spremni za tu tehnologiju, institucije u kojima živimo nisu podesne da bi se riješili problemi koji dolaze od te božanske tehnologije i tu su naši problemi, bar on tako mislio. Nije daleko od istine. A gdje griješimo